Tata, a gdje počinje svijet? Ovdje, sine, i pokažem srce. Tata, a što su to granice? Ovo, sine, i pokažem glavu i lice. Tata, a tko su to izdajice? Ovo, sine, i pokažem zjenice. Tata, a što je to snaga? Ovo, sine, i ispružim ruke. Tata, a što je to sreća? Osmijeh, sine, i kad te dignem na pleća. Tata, a što je to nada? Želja da ozdravljaš, sine, nakon što grdo stradaš. Tata, a ima li Boga? Ako dobiješ na lotu i ako si zdrav. Tata, a što je to vjera? Slamka spasa, sine, kada ti svi okrenu leđa. Tata, a ko je najdulji put? Onaj, sine, na koji krećeš sam i ljut. Tata, a koliki je oblak? Toliki, sine, da te drži dok hodaš. Tata, a tko crta crtiće? Neki fora stričak i neke fora tete. Tata, a može li čovjek postati robot? Možeš, sine, kada je stranac sa samim sobom. Tata, a što su to rane? Mjesta u tebi u koja ništa ne stane. Tata, a kada znaš da je dosta? Kada padneš na koljena od uzaludnog posla. Tata, a zašto služi krv? Uglavnom, sine, da teče i da se prolijeva. Tata, a što je to život? Kad obojaš sve oko sebe mimo crnog i sivog. Tata, a kada je najviše? Kada ono što si dao ne zatražiš natrag. Tata, a tko je to budala? Onaj, sine, koji ne zna reći oprosti niti hvala. Tata, a što su te brige? Kada ti ljudi gledaju u oči, a iza leđa drže fige. Tata, a što su to čuda? Vjera u ljude i ljubav i vremena luda. Tata, a kako nastaje tišina? Kada ti zastane riječ u grlu i vidiš se u njenim očima. Tata, a što je to mir? Kada dišeš pored onog koga najviše voliš. Tata, a koga ti voliš? Tebe, mali. Mi vižme što se ove sve oko zivirke, ne uljpe na joku tetu, ne... Kada, sine, za nekim umireš i taj neko to vrati, cijeni i razumije. Tata, a zašto si tužan? Tata, a kako nestaje tuga? Tata, jel ti to plaćeš? Dođi da te zagrlim, tata, i da te čuvam.